Hrvatska se zaista na ovo pripremila, čini mi se pravodobno. Mislim da je cijeli sustav domovinske sigurnosti koje gradimo u našem mandatu, sada već više od 3 godine na ovom primjeru pokazao na koliko visokoj razini spremnosti i međusobne koordinacije svih službi trenutno u Hrvatskoj imamo. Hrvatska je, kao što znate, vrlo rano uvela mjere za samozaštitu građana u svrhu prevencije širenja ove infekcije. I u stožeru civilne zaštite i u sustavu javnog zdravstva Republike Hrvatske veseli nas što najveći dio građanstva poštuje te mjere. Moramo vjerovati u naše sposobnosti i zajedno možemo prevladati sve nedaće. Hrvatska vojska, zdravstveni sustav i nadalje će raditi sve ono što je potrebno da ovom izazovu odgovorimo na najbolji mogući način. Ono što je bitno u ovoj situaciji, to je da vlada, kad su u pitanju mjere koje propisuje stožer, a sve na temelju preporuka struke, da vlada i solidarnost i zajedništvo, ali i disciplina. Stožeri civilne zaštite, ali i policija kao najmnogobrojnija institucija koja ima svoje službenike diljem zemlje, upozorava gdje god može da se svi moraju pridržavati ovih mjera. Mislim da je vrijeme da se svi skupa ozbiljimo, da shvatimo da sad više se to ne događa nekom drugom, da se događa nama. Hrvatska vojska uvijek bude na raspolaganju na narodu pružiti